Pozdrav svima. Velika mi je čast i ove godine biti član žirije i to upravo za kategoriju ekološki film. Inače je zaštita okoliša jedan od glavnih prioriteta prve u istoriji žene predsjednice Slovačke. Ovi sjajni filmovi prenose važne poruke svim generacijama o potrebi očuvanja životne sredine i brojnih životnih vrsta i promjene odnosa prema okolišu. I u tome je važna uloga svakog od nas. Čestitam festivalu Viva Ba na sjajno obavljenom poslu. Hvala na pažnji.